na radionici, a tu ćemo raditi s konzultantima, onima koji se bave produkcijom i postprodukcijom. A sve ono što će se znači odvijati u sali, ovdje imamo jedan, kao jednu, jedan mali... Streaming, vi ćete kamere postavljene tu, tako i zove vrijeđe će se upravljati. No, hvala, ne. U radnom posjetu Šibensko-kninskoj županiji. Ovo je prva županija koja službeno posjećujem. Osobno sam odabrao jer i obiteljski sam vezan sa ovom županijom. Veliki napredak smo postigli u ugovaranju europskih fondova, podigli smo posto. Šibensko-kninska županija i prostor ove županije je zato uspješan, 1,6 milijardi kuna je ugovorenih projekata. Ali ono što najviše veseli nisu samo te krute brojke, već da ti fondovi stvarno mijenjaju Hrvatsku, da mijenjaju županiju, da osiguravaju bolji život našim sugrađanima na ovim... ...jednu industrijsku zonu za nove projekte, poduzetnike, nacionalne dvorane, baš ono...